Procjenjuje se da petina stanovništva posjeduje neregistrovano oružje koje je odgovorno za smrt oko 10.000 ljudi. Uglavnom, riječ je o lahkom naoružanju koje je do sada prikupljano u sličnim akcijama. Stoga je s ciljem uključenja ukupne zajednice i što uspješnije provedbe akcije u prostorijama policijske stanice Gračanica održan sastanak u organizaciji policijske uprave Gračanica i općinskog vijeća, kome su prisustvovali predstavnici vijeća mjesnih zajednica općine Gračanica. Obaveza za građana koji legalno posjeduju oružje do 31.12. ove godine podnesu zahtjev za zamjenu oružnog lista i zamolili smo predsjedavajuće vijeća da upoznaju građane sa tom obavezom i naravno onaj obavijest smo dostavili radio Gračanici u tom pravcu, a službenici na terenu će također upoznavati građane. Drugi dio se odnosi na nelegalno posjedovanje vatrenog oružja. Naime, provodi na nivou Bosne i Hercegovine provodi se kampanja Izaberi život bez oružja, kako smo mi je nazvali onaj Žetva 2. Suština je da građani mogu predati oružje koje ilegalno posjeduju, a da organi unutrašnjih poslova, odnosno policijske agencije, prema istim neće poduzimati represivne mjere. Zamolio bih građane koji raspolažu informacijama o ilegalnom oružju da iste ustupe, odnosno dojave policijskoj upravi, odnosno policijskoj stanici. Predsjedavajući općinskog vijeća Gračanica Edini Brišević je kazao da će vijeća mjesnih zajednica biti uključena u punom kapacitetu u ovu akciju. Današnji sastanak je polučio i neke nove, da kažem, izazove koji se nameću pred nama, odnosno na području cijele opštine. Odlučili smo da organizujemo ovakve sastanke u narednom periodu češće, u jednom određenom kontinuitetu, gdje ćemo zajedno sa policijskom upravom, predsjednici vijeća mjesnih zajednica imati priliku da iznesu svu problematiku koja je vezana za rad policiji, te se nadamo da ćemo ovim aktivnostima u narednom periodu doprinijeti kvalitetnijem i, da kažem, bezbjednijem životu svih građana na području naše općine. Akcija prikupljanja naoružanja i eksplozivnih sredstava u nelegalnom posjedu građana vrši se uz garanciju i zaštitu od krivičnog gonjenja i prekršajnog postupka onih koji prijave posjedovanje. Ovo je korak u ostvarivanju većeg stepena sigurnosti građana, smatraju predsjednici vijeća mjesnih zajednica. I drago mi je da se uspostavlja jedan blizak odnos između građana i policijske stanice, odnosno policijske uprave Gračanica. Danas je tema bila prikupljanje ilegalnog oružja i nadam se da će ovakva vrsta sastanaka imati dobre rezultate. Nelegalno naoružanje i ubojna neeksplodirana sredstva mogu se dobrovoljno prijaviti na broj 122, nakon čega će policijski službenici doći do adrese na kojoj se ta sredstva nalaze i preuzeti ih bez bilo kakvih sankcija po građane.